Ne vjerujem buđenja u javi, kamoli kolektivna. Ljud vole biti besvjesni i sve sagledavati osobno, a televizija i mediji im u tome svesrodno pomažu. Niko koga znam se nije probudio u javi, a da to sam nije namjeravao. Sam uložio ogroman napor da to postigne i sam uložio ogromni napor da to bude. Nema vanjskog buđenja, samo unutarnjeg buđenja. Kako je gore, tako je dole. Budnim ljudima u javi nije lako u životu, ali su sretni što su to stanje postigli. Oni nisu obični ljudi. Svi ljudi, pa čak i budni, s vremenom odlutaju u pozitivnu iluziju o sebi i o svijetu, u pozitivni imidž kolektivne realnosti. Pronađu način kako da im bude najlakše u životu, bez ikakvog trenja i iskri sa okolinom. Pobjegnu u pozitivnu ego sliku. Pozitivna ego slika nije pretjerano različita od negativne ego slike. Obje predstavljaju spavanje u javi. Razlika je u stupnju konformizma, stupnju poslušnosti vanjskom autoritetu. Jedni su da-da psi, drugi su ne-ne psi, ali su podjednako uspavani. Istina je naravno između. Istina nije među jednim, niti među drugim, nego u ogledalu koje ih dijeli. Svijest o ogledalu je jako važna. Većina spavača u javi poistovjećuju pamet i svijest, ego i osjećaj intuicije, emocije i srce. Samim tim poistovjećivanjem, jedino što im je preostalo su pamet, ego i emocije. I ništa od toga im neće pomoći da izađu iz ukukljanog sna u kojem se nalaze. Oni jedino što će vidjeti u svijetu su ogledala njih sami. Sve ostalo će im ostati potpuno nevidljivo, a nevidljivo ih ne zanima, niti ih se tiče. Njih se tiče samo što oni žele i ne žele, što je samo po sebi ego zamka, jer sa hranjenjem želja u nama se uspavljuje i samim tim iscrpljuje naše pravo biće. Za spavače u javi je štetno i nepoželjno živjeti u više od jedne zadane realnosti. Oni moraju slijediti samo jedan izvor laži, njemu slijepo vjerovati i za njega navijati poput navijača na stadionu. Sve druge realnosti i istine ne postoje za spavače u javi. Spavači u javi doživljavaju drugačija stanja svijesti samo kada sanjaju, kada se drugiraju, kada gledaju TV i kada umru. Znajući sve ovo, budni u javi odbijaju voditi uspavane, niti uspavani žele da ih budni vode. Uspavani u javi za svoje vođe biraju veće spavače od njih sami, veće gnjide od njih sami, ali karizmatske, pastirske, licemjerne, koji putem svog narcisoidnog egoizma vode spavače u javi u sigurnu propast. Niti jedan spavač u javi ne želi da bolji od njega njime vladaju, bolji u bilo kojem smislu. Ako se nekim čudom poneki budan u javi popne na prijestolje vlasti, masa spavača u javi će ga po svaku cijenu nastojati svrgnuti i uništiti, dok gnjide neće. Gnjide nitko ne dira, jer one drže ljude uspavani. Kavkaski mistik Kurdžijev je hipnotizirao ljude na pozornici da ostanu ravni poput daski, sa potiljkom na jednoj stolici, a sa petama na drugoj. U drugoj fazi je uzeo teške enciklopedije i položio im na trbuh, a oni su i dalje ostali ravni poput daski. U trećoj fazi je pozvao spavače u javi da hipnotiziranim čupaju kosu. Hipnotizirani su i dalje ostali, mirni i ravni poput daski. Nakon toga se Gurdžijev obratio publici, rekavši im da su i oni podjednako tako hipnotizirani u svojem svakodnevnom životu.
Vjerujem da niko iz publike nije imao ništa pametno za dodati. Na tu objavu su svi zastali poput ovaca na ispaši ili poput crne na autocesti kada spazi svjetla automobila koji juri direktno prema njoj. Ljudska nesvijest i nemar nemaju granica. Većina ljudi se kuhaju polako, kao žive žabe u loncu, na vatri, dok se ne skuhaju, ne iskačući svog lonca u niti jednom trenutku, koliko god put kojim oni trenutno idu u životu, pogrešan bio. Sada je prekasno da promijenim smjer, reče majmun koji je ugurao ruku u drvo i pohlepno zgrabio šaku soli koju mu je ostavio lovac. Majmun ne želi otvoriti šaku i pobjeći, čak niti kada spazi lovca kako mu mirno prilazi. Čak i dok polagano kolje majmuna, majmun ne otvara šaku, to je njegova sol. Mnogi uspavani ljudi u javi su poput tog majmuna. Tko god namjerava pomoći uspavanim ljudima u javi, njega će se tretirati poput neprijatelja u snu. Kada nam se neko obrati dok sanjamo, bio on iz svijeta snova ili iz svijeta javi, tretirat ćemo ga poput uljeza i neprijatelja. Pusti me da spavam. Ovce i leminizi, po svojoj prirodi uspavanih vrsta, skaču sa litice u provalije. Ako jedan pripadnik njihove vrste prvi skoči ili ako se slučajno posklizne, u masi je sigurnije. Masa zna gdje je sigurno i dobro za nju. Istina, sve ovce koje su skočile u provaliju nisu poginule, mnoge su pale na mekanu. Pale su na gomilu mrtvih, konformističkih ovaca. Ovce, kao i sve uspavane vrste, posjeduju isključivo jednosmjernu pažnju. Važno im je samo šta one žele i što ne žele. Trava, pašnjak, njam, zao vuk, dobar pastir koji se brine za nas. Prva pažnja budnosti u javi je dvosmjerna pažnja. Gledam u travu dok trava gleda u mene, tupavu ovcu, gledam u vuka, dok me zanima što vuk vidi u meni, aha, vidi glupu naivnu ovcu. Gledam dobrog pastira i vidim da me on isto gleda, kao glupu naivnu ovcu, taj licemjer, samo za razliku od vuka, on želi da mu slijepo vjerujem, da bi me lakše mogao zaklati. Dobri pastir je zapravo vuk u janjećoj koži. Kako vidimo, ovcama buđenje uopće nije potrebno, samo bi im otežalo život i smrt. Jer koliko god ovca bila budna, završit će ošišana i na ražnju. Ovci buđenje nije potrebno, čovjeku koji ima namjeru, buđenje je potrebno. Tu dolazi ona stara latinska, eventus stultorum magista. Glupan uči na iskustvu, poput ovce koja skače u provaliju i vjeruje dobrom pastiru. Mudrac uči na iskustvu drugih. Namjeravamo li čuti ili vidjeti kraj filma kojeg još nismo pogledali ili nesvjesno čekati da nas autor filma izmanipulira od početka do kraja, korak po korak? Imamo li namjeru saznati što će se sljedeće zbivati oko nas? Namjeravamo li saznati drugi, treći, četvrti, peti korak odvijanja situacije oko nas ili tupavo kao ovca i majmun čekati mirno svoju sudbinu, nadajući se najboljem? Željeti najbolje, vjerovati najbolje. See no evil, hear no evil, speak no evil. Želimo li pustiti da nam se sve samo od sebe dešava u životu, kao i ovci, ili preuzeti odgovornost za svoje buđenje u javi? Kako je gore, tako je dole. Hvala na pažnji, do idućeg videa. Veliki pozdrav!